Zavod za zapošljavanje će se od nove godine baviti isključivo brigom o nezaposlenim licima koja aktivno traže posao, a oni sa pasivne evidencije, njih oko 9000 u Bijeljini, će automatski biti izbrisani, kažu u Zavodu. Većina njih je na listi zbog zdravstvenog osiguranja, ali Zavod od 1. januara gubi bilo kakvu nadležnost kada je zdravstveno osiguranje u pitanju. Međutim, svi oni koji karton ovjere do kraja godine, osiguranje će imati do kraja juna 2020. U međuvremenu, u tom intervalu vremenskom, do momenta dok im ističe pravo na zdravstveno osiguranje na osnovu naše evidencije, oni će morati da utvrde svoj status, odnosno osnov zdravstvenog osiguranja u Fondu zdravstvenog osiguranja, tako što će sa njihovim saradnicima, referentima, naći model, jedan od 17 modela, čak 17 modela po kojim će moći da nađu osnov njihovog zdravstvenog osiguranja. Nezaposlena lica koja su aktivni tražioci posla od sada će Zavodu morati da se javljaju na svakih 30 dana umjesto na dosadašnjih 60. Neće biti brisani sa evidencije ukoliko se ne budu javljali svakog mjeseca redovno, samo zbog toga, nego i zbog neredovne saradnje sa savjetodavnom službom, našim CISO centrom, našim savjetodavcima koji brinu o njihovom zapošljavanju. Najniža naknada koja je do sada bila 357, bit će 360 maraka, a nezaposlena lica ovu naknadu moći će da primaju duže nego do sada. Riječ je dakle o jednoj kategorizaciji po broju provedenih mjeseci u radnom odnosu. Oni koji imaju 12 mjeseci, oni će imati samo mjesec dana korištenja, a oni koji imaju preko 30 godina, recimo, oni će imati mogućnost da koriste svih 24 mjeseca. U Zavodu za zapošljavanje očekuju da će stupanjem na snagu novog zakona sa evidencije u Bijeljini biti skinuto između 6 i 7 hiljada lica. Poručuju da po pravilniku svako lice koje dva puta odbije ponuđeni posao također mora da bude skinuto sa evidencije.